Već četvrtu godinu za redom gradski zbor Vila Velebita građanima Gospića poklanja božićni koncert. Zbor je već malo po malo postao i svojevrsna glazbena institucija u gradu Gospiću, iako još nije proslavio ni peti rođendan. Predsjednica zbora Vila Velebita je doktorica Ivanka Krmpotić, koja ističe da je do njegova osnutka došlo zahvaljujući ljudima koji su uvidjeli da Gospiću nedostaje udruga u kojoj će ljudi pjevati i družiti se. Tako da je inicijativa za osnivanje gradskog zbora Vila Velebita krenula negdje krajem 2007. godine. Službeno smo se kao udruga građana osnovali 2008. godine i od tada u kontinuitetu djelujemo, koliko uspješno nije na meni da sudimo, međutim mi svi koji smo članovi tog zbora strašno su ponosni na to, jako puno svog vremena, ljubavi i volje ulažemo da bi ovaj zbor djelovao i opstao. Zbor Vila Velebita danas ima 64 člana, stvarno aktivnih je njih 50-ak. Glazbeno gledano, svi su članovi zbora amateri, osim voditelja Danka Ivšinovića, inače akademski obrazovanog glazbenika. I sam Ivšinović svjedoči nam da je nakon skoro 5 godina postojanja, nakon nastupa diljem županije i uspješnog nastupa u zagrebačkom Vatroslavu Lisinskom, Vila Velebita došla do te razvojne faze da se prijavi za nacionalno natjecanje zborova. S obzirom na vrijeme, za sazrijevanje jednog zbora ja sam i prezadovoljen. Ličani možda imaju malo tvrđi sluh, ali ono što znaju, znaju i pokazati na bilo kojem mjestu, to je zbor sa jednom jako lijepom bojom. Sa jako lijepom bojom, to su glasovi jako dobri. I ono kažem, što znaju, znaju i ja sam prezadovoljen za ovo kratko vrijeme. Inače, vremena su takva da je usprkos podršci i od običnih građana i od brojnih institucija, ali pogotovo od strane grada Gospića, jedan tako veliki zbor teško voditi. Slobodno mogu reći da nije bilo vrlo velikog odaziva u gradu Gospiću koji nam je pomogao značajnim financijskim sredstvima da bi se obukli, jer znate, sve ove naše lijepe uniforme, sve to košta, dakle maksimalno nam je grad Gospić izašao u susret sa financijskom pomoći. Naravno, puno je tu bilo dobrovoljnog rada i truda i mi nastojimo, nije jednostavno, vremena su teška, takva su kakva jesu. Da je sredstava malo više ne bi bilo loše, ali toliko koliko imamo u to se uklapamo. Iz tih sredstava naravno financiramo našeg voditelja. Tu su naše skromne potrebe za tako nekakva putovanja, ne znam, fascikle, tekuće troškove. Kažem, da ima više ne bi bilo od viška, ali tu smo di smo i nastojimo se uklopiti u sredstva koja imamo. Kažem, i grad Gospić i Ličko-senjska županija strašno puno su nam pomogli. No nije zbor teško voditi samo organizacijski. Čini se da i umjetnički angažman iziskuje puno snage i volje. Što ću vam reći kad idem na probu u jednoj majici košlje, nakon probe se kao nogometaš preslačim i oblačim drugu. U golu vodu se stopim. Evo tako je, jednostavno je to vrlo teško, zahtjevno i sve je gotovo na mojim plećima i ljudi. Vrlo zahtjevno, evo. Na ovogodišnjem božićnom koncertu zbor Vila Velebita pod ravnanjem profesora Danka Ivšinovića izveo je niz prigodnih božićnih pjesama, sakralne skladbe, pjesme iz Šokadija i Posavine, te naravno splet ličkih pjesama. Svojim nastupom božićni koncert uveličali su mladi glazbenici iz glazbene škole u klasi profesora Ivšinovića, Robert Jamičić i Tomislava Jurišić kao klavirska pratnja zboru, te Marko Mataja i Teja Čubelić samostalnim izvedbama. Posebni gost bio je tamburaški sastav Likote, koji je svojim izvedbama posebno oduševio brojnu publiku u Gospićkom otvorenom učilištu.